U nekom selu, u pokrajini La Manča, živo je plemić Alonso Quijano. Imao je 50 godina, rano je ustajao i često išao u lov. Ali najviše od svega volio je čitati viteške romane. Toliko ih je volio da je prodavao dijelove imanja kako bi kupio nove knjige. U tim romanima vitezovi se bore protiv zmajeva, divova i spašavaju djevojke. Toliko je čitao da je naposljetku pomislio da su sve priče stvarnost. Odlučio je i sam postati vitez. Uzeo je stari oklop, mač i umjesto šljema posudu za brijanje. Prozvao se vitezom Don Quixote i sa svojim konjem krenuo je u nepoznato. Kuda je sve vitez išao, tko je bio njegov vjerni pratitelj na putovanjima i što za Alonso znači vjetrenjače? Možete pročitati u dijelu Miguela de Cervantesa, Don Quixote, i to odmah na Carnetovoj web stranici lektire.skole.hr, jer su lektire ondje dostupne bilo kad i bilo gdje. Don Quixote vrijedi pročitati.